Hrvatski putarski orkestar, Gradska glazba Imotski danas na svjetski dan glazbe u Splitu. Hrvatska glazbena unija vas poziva da danas šetate gradom, jer na svakom kutku grada danas su nekakvi programi normalno glazbeni, jer danas je svjetski dan glazbe, a za taj dan je za vas došla iz Imotskog Gradska glazba Imotski. Znate li Ivana Bašića? To vam je Mario Bašića.